Smisao tog angel investmenta, kako vani se to zove, taj termin, ljudi krivo shvatili, ljudi misle, znaš, ti si sad ono anđeo, sad ti imaš, ne znam, pare i sad njihov posao u problemu, sad njima dati pare da spasiš njihov posao, mislim, nećeš. Njihov posao ima razloga zašto u problemu, ono, vjerovatno i ni sa puno para taj problem neće biti riješen. To je nešto s čime taj čas kad si uložio, u stvari se moraš i psihički i stvarno pozdraviti, jer on je rizičan do te mjere da vrlo vjerojatno se neće vratiti, a ako se vrati, očekuješ od toga jako velik problem.